Dobar dan svima. Prvo želim se ispričati što nisam gore na Bini, ali ne mogu već treću godinu propasti ni stepenicu koja je iza skrivena. Nakon toga jedan disclaimer. AI nije napravio ovu prezentaciju. Da, postoji već AI za pravljenje prezentacija, srednjoškolci. To vam nisam rekao. Pa, vidjet ćete, pošto svi studenti medicine imaju neku temu sa umjetnom inteligencijom, jako nas je potreslo kada smo čuli da je ChatGPT položio američki ispit za licencu i to sva tri iznad 60%. Nije iznad puno, ali je položio. Što se dosta studenata i kod nas na faksu provlači. Ali najbitnije od svega, možemo li više biti samodopadni, nadobudni medicinari kada je umjetna inteligencija jača od nas? To ćemo saznati, nadam se, uskoro. Postoje mnogi već programi danas od najpoznatijeg ChatGPT-a, onda imamo neki Descriptom, nebitno. Doslovno da sam ja danas srednjoškolac, vjerojatno bi prošao s 5.0, ali bi pao maturu. Ali pošto sam danas malo pametniji, odbijam koristiti umjetnu inteligenciju, a nadam se da ćete vidjeti možda kroz prezentaciju moje razloge zašto. Pošto ja svaku prezentaciju volim započeti zašto je ta tema kojom se ja bavim bitna i uvijek ispričam neku anegdotu iz svoga života. Današnja anegdota je svinjokolja kulinje. Koji je najbitniji događaj na svinjokolji? Pa pravljenje kobasica, ali nije? Da bi došli od ovoga do ovoga, moramo staviti sastojke. Naravno, ne biramo mi količinu mesa prema koliko imamo sastojaka, već sastojke krojimo koliko smo uspjeli nakupiti mljevenog mesa. I naravno, tu računamo po udjelu mesa. I šta se onda dogodi? Kaže uvijek najstariji otac djetetu da izračuna. Dijete, naravno, masnih ruku jer je miješalo kobasice. Kaže da ne može jer treba kalkulator. Ali ko onda ispuca iz prve rezultat, što se naravno događa i na mojim svinjokoljama? Djeda! 0,4% od 40 kila je 160 grama paprike. Koji stopa? A zašto se to događa? Pa zato što smo navikli se na ove tu male stvarčice. Dobro, ne te, to je malo starije za nas, ali ovake tu. Svako je koristio ovako kasje jednog. A danas više ni to nije jer imamo ovake uređaje. Doslovno, kad god treba, evo, ja prvi priznam da je moja matematika ostala na maturi iz matematike. Ne znam za vas, ali jednostavno sva moja matematika je potonula i zato krivim kalkulator. Dok pitajte starije osobe da nešto izračunaju, oni će isprve izračunati. Tako sam i napravio usporedbu kako je izgledao AI kroz proteklih godina. Sjećam se, u srednjoj školi sam gledao jedan YouTube video kako je neki zanesenjak, mislim da je to bilo negdje 2016. tako negdje, zanesenjak je napravio umjetnu inteligenciju da se uči igrati Super Mario, isprogramirao mu je da mora paziti da prokuša što više preživjeti i rekao mu je koje ima upute, da ima gore, dolje, lijevo, desno i skakanje. I postupno učila dok nije prešla prvu razinu, umjetna inteligencija. Danas, kao i ovaj Casio koji svi iz srednje škole, dobro sad, ne znam, vi srednjoškolci imate neke naprednije koji grafove crtaju, mi smo imali ovaj jadan mali Casio. Danas možemo umjetnu inteligenciju usporediti s tim Casiom, a ono što nam sutra donosi, to stvarno ne možemo znati. Hoće li umjetna inteligencija izgledati kao one Google naočale gdje ćemo mi nešto zamisliti, ona će nam odmah reći rezultat, to stvarno ne možemo znati. Ako ćemo proći kako je ta umjetna, to jest kako su računalni programi, a zatim umjetna inteligencija prolazila kroz razne igre, tako da možemo vidjeti da od 52. započelo kada smo napravili program koji će igrati tik-tak, to jest križić-kružić, onda je počelo dame. Najtužniji trenutak, to sam slušao Kasparovo predavanje uživo kada je 97. izgubio Deep Blue-a. Onda imamo razne druge igre i došli smo do toga, ne znam, vjerojatno od vas mnogi igraju Dotu. Trenutno umjetna inteligencija ne može sa svim tim likovima, ali s pojedinim likovima može pobijediti najjače igrače. A ne znam koliko ste upoznati sa StarCraftom, to je strategija u kojoj već imamo umjetnu inteligenciju koja je dostigla razinu Grandmastera. Također, Facebook je razvio i umjetnu inteligenciju da pobjedi normalne, to jest profesionalne igrače u pokeru. Osim toga, svi ćete se složiti da je Google Translate u zadnjih godina postao nenormalno puta bolji.
Prije se sjećate da ste upisali rečenicu, jer niste znali naravno reći kako ispravno reći na engleskom, pa je ispala neka salata riječi. Danas doslovno Google ispravlja vas gramatički, šta ste pogriješili ili na tom jeziku ili na vašem jeziku čak. Kako je to počelo? Pa 50-ih smo imali programe koji su doslovno bili sklopovi računala. Svi znate da onaj stolni tenis, prva igrica, ona nije nikako isprogramirana u nekom programnom jeziku. Ona je kao igrica posložena u sklopovima i tako je funkcionirala. Nakon toga razvijamo machine learning, gdje program može odgovoriti bez ikakvih prethodnih instrukcija ili uzoraka, a danas imamo to duboko učenje, neuronske mreže koje uočavaju same obrasce i same se uče. Ovdje imamo prikaz kako umjetna inteligencija radi. Imamo inpute koji su u obliku govora teksta, imamo kontekst i najbitnije imamo outcome, kako je nešto završilo. Kako, je li uspješno ili neuspješno nešto završilo. Onaj sama je napravljen program tako da ju sam interpretira, napravi predikcije, djeluje sam i imamo onda uspjeh ili neuspjeh kao outcome i onda se naravno to ona sve nakon što je napravila sve to analizira i prilagođava za iduće zadatke. Tako se možete pitati zašto su sve umjetne inteligencije besplatne. Nisam ja do sad ni čuo da je i koja se naplaćuje. Baš zato što vi hranite tu divovsku zvijer da ona još više uči, još bolje uči i da za iduće korisnika ona bude još uspješnija. Isto tako funkcionira i mozak liječnika. Mi učimo iz velikih knjiga, zapravo imamo bezbroj najboljih napisanih skripti. Pokušavamo si stvoriti razne algoritme, predviđanja kako će neki pacijent završiti i onda naravno imamo ili uspjeh ili neuspjeh. Onda naravno ogledamo sebe, dobri liječnici pogledaju sebe koliko su bili uspješni u tom liječenju i za idućeg pacijenta se prilagode. I zapravo mi na isti način funkcioniramo u medicini kao i umjetna inteligencija. Zbog tog se može postaviti pitanje ko je tu bolji. Pa odgovor je jednostavan. Sa istim inputima svaki put će pobijediti umjetna inteligencija i to se ne možemo lagati, zato nisam stavio ni jedna istraživanja, jer bilo koje dobro napravljeno istraživanje gdje je liječnik i umjetna inteligencija imaju isti pristup podataka, umjetna inteligencija pobjeđuje. Umjetna inteligencija se ne umara, nije iracionalna i nije pospana ili joj se jednostavno taj dan ne da brinuti za pacijenta. Zbog toga, u bilo kojoj borbi između umjetne inteligencije i liječnika, umjetna inteligencija na tom području pobjeđuje. Naravno, onda se tu možemo pitati, ali zašto ne bi i liječnika i umjetnu inteligenciju spojili skupa? I u šahu se to pokazalo uspješnim. Stroj, to jest umjetna inteligencija i čovjek, zato što čovjek donosi tu kreativnost igri, su uvijek bolji od samog čovjeka ili od samog stroja. I to je taj... To je neko svjetlo na kraju tunela koje predviđaju razni znanstvenici, ali ja se tu ne bih složio. Ne znam ako se, pošto sam malo izgubio nadu u čovječanstvo, ne znam jeste gledali ikad ovu epizodu Bear Gryllsa. Kako radi ova zamka? Ovdje je postavljena zamka u obliku sajle i doslovno jedan običan štap. Zašto se vjeverica ili bilo koja druga životinja uhvati? Zato što sve životinja, tako i ljudi, uvijek biraju lakši put. I puno je lakše malo ići u niskosinu nego se okomito penjati i zbog tog svi mi padamo u zamku. Zbog tog, moje osobno mišljenje, nemojte to uzeti s ovog predavanja, ali da će nas umjetna inteligencija baš zbog te lakoće odvesti u zamku. E sada se malo prebacimo na zdravstvene probleme umjetne inteligencije u zdravstvu. Prvo, što umjetna inteligencija nema i vjerojatno dugi niz vremena neće imati? A to je empatija. Nedavno sam baš prošli vikend čuo da, evo, primjerice, najprepisivaniji lijekovi su statini u Hrvatskoj, samo 50% pacijenata ih uzima. Zašto ih onda prepisujemo? Nedostatak je ta komunikacija, nedostatak empatije s pacijentom, jer pacijenta visok kolesterol ne boli. Iskreno da vi sad si saznate da, evo, čak imam i kolegu tu koji je sad na mobitelu dok pričamo o kolesterolu. Jednostavno da vi to saznate, na vas to ne bi utjecalo jer vi nemate nikakve tegobe. Zbog toga je važno napraviti vezu s pacijentom. I ne znam ako imamo ovdje kojeg liječnika, ako je još ostao, složit će se sa mnom da imate onu stranicu najdoktor.
Najbolje ocjenjeni doktori nisu oni koji najviše znaju, već upravo oni koji znaju uspostaviti vezu i konekciju sa pacijentom. Jer nekad je više bitna ta veza s pacijentom nego zapravo koliko mi znamo. Jer vi uvijek možete nešto pročitati kasnije. Ali taj trend dok se vi obraćate pacijentu i često kad se rade razne ankete, uvijek se govori to da nedostaje kontakta liječnika s pacijentom. Da liječnik premalo brine za pacijenta. Nakon toga, drugi problem je što umjetna inteligencija zna samo za one podatke koje već ima, koje ima u bazi, a u medicini uvijek se dogodi nešto neočekivano. Svi ste gledali Dr. House-a i znate da uvijek bude nešto novo. E sad, u stvarnosti to nije toliko često, ali se događa. I zbog toga uvijek će umjetna inteligencija na neki podatak koji nije joj unesen ranije, neće moći reagirati, neće ga znati prepoznati. Treća stvar je, evo ovdje imamo sliku od nedavne operacije u Litvi koja se dogodila uz pomoć umjetne inteligencije. Naravno, kad vi pročitate članak u novinama, pročitate umjetna inteligencija je operirala prvi puta u Europi čovjeka. Ovdje je umjetna inteligencija zapravo radila sa čovjekom jer je pokazivala gdje treba izrezati, a čovjek sam rezao. To jest izrezivao, radio uzorke. Na desnoj strani imamo sliku gdje umjetna inteligencija baš ne bi mogla funkcionirati. Ovo su slike iz Mariupolja. I ovdje vidite jednu osteosintezu koju sumnjam da bi umjetna inteligencija mogla postaviti u tim uvjetima. A ovdje možete vidjeti kako nekad na traumatskoj rani izgleda nered. I vi sad tu morate raditi. Zamislite umjetnu inteligenciju koja se nikad nije susrela s takvom ranom. Kako bi se ona tu ponašala? Četvrti argument i najvažniji argument. Umjetna inteligencija zahtjeva brdo podataka. A brdo podataka u današnjem svijetu znači i mnogo novaca. Prije je bilo koliko znaš, toliko vrijediš, danas koliko podataka imaš, toliko vrijediš. Problem u tome je što niko neće svoje podatke prepustiti tako lako. Pogotovo u Americi gdje imamo razne zdravstvene sustave koji neće olako dati za neko veće dobro, već će to htjeti naplatiti i oni usvojiti. Zbog toga je ono naglašeno zašto je danas umjetna inteligencija besplatna, jer upravo vi dok je koristite hranite tu veliku zvijer. A da ne govorim, kolege će moći pročitati, svaki doktor ima svoj stil pisanja anamneze i statusa i prvo bit će problem umjetne inteligencije da shvati to šta je svaki doktor htio reći. A tek potom da koristi to u njezinom liječenju. I za kraj, često volimo reći da je dobar ključ onaj koji, to jest nije kraj, ali kraj ovih argumenata, da je dobar ključ onaj koji otvara mnoga vrata. Tako jedan liječnik može otvarati mnoga vrata, ali jedna umjetna inteligencija će biti visoko specijalizirana za jednu stvar. Jer inače će biti potrebno, opet vraćamo se na onu prošlu izjavu, još veća količina podataka koju će morati da ona nauči raditi u nekim uvjetima. I sada, što možemo očekivati? Sad, jedna moguća budućnost je budućnost volija, gdje ćemo svi biti debeli, gledati serije i ići u našim lebdećim foteljama. Druga mogućnost je da nastane novi pokret ludizma i pokušamo ubiti svaku umjetnu inteligenciju. Ali vjerojatno će se dogoditi kao i što se u povijesti događalo. Svaki put kada je nastala neka nova industrijska revolucija, ljudi su morali pronaći svoje nove talente i prekvalifikacije. Tako imamo nakon što se uveo parni stroj, morale su se učiti razni zanati. Nakon toga kad je došla struja i masovna produkcija, pokretali su se razni biznisi, počela je standardizacija robe, onda su došla računala, pa se zahtijevala duboka stručnost, pogotovo na STEM područjima. A danas se očekuje da će biti potrebna agilnost, prilagodljivost, empatija i interdisciplinarstvo. A ako ćemo još malo pogledati u povijest, kroz sve te industrijske revolucije zapravo nezaposlenost se nije značajno mijenjala. Tako da se možemo nadati da će u budućnosti ispasti tako, a zapravo se događala ta prekvalifikacija koju sam ranije spominjao. I ja se iskreno nadam da će takva biti budućnost, jer svi se mi nadamo živjeti u toj budućnosti i zbog tog moramo duboko razmisliti što od nje očekujemo i kako ćemo se njoj prilagoditi. To je to. Zahvaljujem na pažnji.